Snage središnjeg zapovjedništva SAD-a završile su najnoviji val napada na Iran, koji je trajao 90 minuta. Ovo je bio drugi val od jutros po lokalnom vremenu. Ovo dolazi nakon što su SAD pokrenule četvrtu noć napada na Iran, koji tvrdi da je u posljednjih nekoliko dana ubijeno više od 30 civila. Teheran obećava odgovoriti, citiram, obrambenim i odlučnim napadom nakon što su ciljali američku vojnu infrastrukturu u zaljevu. Američka vojska kaže da je ponovno uvela pomorsku blokadu brodova koji idu prema i iz iranskih luka, tvrdeći da je Iran u posljednjih tjedan dana napao 7 trgovačkih brodova u Hormuškom tjesnacu. A dopisnica i 24 News Bilal Sladine donosi najnovije informacije. Krko primirje između Washingtona i Teherana brzo se raspada. Tijekom noći američke snage izvele su četvrtu uzastopnu noć napada na iranske ciljeve, gađajući vojne objekte diljem juga zemlje, dok predsjednik Trump pojačava politiku pritiska. Iran također uzvraća i širi sukob. CENTCOM navodi da je Iran sada ciljao najmanje 7 trgovačkih brodova unutar tjedan dana. IRGC je zaprijetio da će zaustaviti dodatne rute za izvoz energenata s Bliskog istoka. A posljednjih dana iranske rakete i dronovi napali su Kuvajt, Bahrein, Jordan, Katar i Oman, pri čemu je IRGC tvrdio da su nanijeli štetu američkim bazama i američkim interesima. U međuvremenu, predsjednik Trump pojačava svoju prijetnju eskalacijom. Sačuvat ću energetske ciljeve za kraj, ali na kraju ćemo pogoditi energetske ciljeve, da. Ali večeras ćemo ih jako snažno pogoditi. Pogodit ćemo ih jako snažno sutra navečer. Pogodit ćemo ih jako snažno i sljedeće večeri. A onda im sljedeći tjedan postaje stvarno loše. Jer sljedeći tjedan na redu su elektrane, sljedeći tjedan na redu su mostovi, srušit ćemo sve njihove elektrane, srušit ćemo sve njihove mostove, osim ako ne sjednu za sto. Nije prvi put da je Trump koristio ovakvu prijetnju kako bi potaknuo pregovore. Ipak to pokazuje da bi se sukobi još mogli proširiti s ozbiljnim posljedicama za Iran i zemlje zaljeva, dok Izrael za sad nije dio sukoba. Ali izraelski dužnosnici procjenjuju da SAD pojačava pripreme za mogućnost obnove vojnog sukoba punog razmjera s Iranom. Tijekom noći SAD je ponovno uveo pomorsku blokadu iranskih luka. Cijene nafte skočile su na najvišu razinu od potpisivanja memoranduma o razumijevanju, dok rastu strahovi zbog protoka nafte kroz Hormuški tjesnac. A pridružuju nam se dopisnik Bilal Sladine i viša dopisnica za Bliski istok i24 News Ariel Oseran. Ariel, počnemo s tobom. Što se promijenilo u posljednja 24 sata i na što trebamo obratiti pažnju u sljedećih 48 sati? Da. Ono što se promijenilo jest da su Sjedinjene države pojačale tempo svojih napada. Umjesto jednog vala napada dnevno, sada vidimo više valova dnevno. Dakle, ta postupna eskalacija zapravo se i dalje penje po toj ljestvici. Još je dug put do povratka punim vojnim operacijama. Ali ovo je puno bliže tome nego potpunom prekidu vatre bez ikakvih napada. Govorimo o najmanje 2 vala napada, svaki u trajanju od preko sat vremena u posljednjih 10 sati. I ovo je vrlo različito od situacije u kojoj smo bili prošlog tjedna. Razlog zbog kojeg SAD izvodi napade je taj što je predsjednik Trump rekao da će poštivanje memoranduma o razumijevanju s Iranom ovisiti o ponašanju Irana, odnosno o dogovoru temeljenom na učinku. A činjenica da Iran i dalje napada brodove u Hormuškom tjesnacu, unatoč obećanju da će to zaustaviti, držati tjesnac otvorenim i osigurati siguran prolaz, upravo to potiče američke napade. Dakle, to je također pokušaj slanja poruke Iranu da SAD više neće tolerirati ove iranske napade na brodove u Hormuškom tjesnacu, ali i taktika pritiska kako bi ga pokušali vratiti za pregovarački stol pod svojim uvjetima. I Valer, do sada je Izrael bio nekako po strani. Sad nije želio da Izrael bude uključen do sada. Iran nije napao Izrael, što je znak da ne želi da se Izrael uključi. A što je s Izraelom samim? Mislim, želi li vlada ući u ovaj rat s Iranom? A ako to učini, kako bi to izgledalo? Pa, apsolutno. Izrael čeka da Iran napravi takozvanu pogrešku. Kao što su neki izraelski dužnosnici rekli proteklog tjedna, oni čekaju da Iranci napadnu izraelski teritorij. Tako će moći sudjelovati u ovom ratu. Jer vjeruju da posao u Iranu nije završen,
što znači da još uvijek postoje vojni ciljevi u Iranu koje treba pogoditi. I također se nadaju da će zajedničkim naporima s američkom vojskom moći izvršiti veliki pritisak na iranski režim, uključujući energiju, infrastrukturu i ekonomske posljedice kao rezultat blokade. Što znači da su Izraelci apsolutno zainteresirani za eskalaciju ovog trenutnog sukoba. Oni ne vjeruju da će Iranci sa trenutnim iranskim režimom u bilo kojem trenutku dati bilo kakve ustupke. Što se tiče nuklearnog programa ili balističkog programa ili njihove potpore naoružanim skupinama, nedržavnim akterima u regiji. To će biti ili vojno postignuće kojim će se Irancima oduzeti te sposobnosti ili će barem uz sve veći vojni pritisak na kraju odustati od tih tema. Arielu, koji je glavni cilj Irana trenutno? Mislim, to je igru sa SAD-om u ovom uzajamnom uzvraćanju udaraca. Hoće li podići ulog? Koji je njegov cilj trenutno? Vratiti se za pregovarački stol, preuzeti kontrolu nad Hormuškim tjesnacem? Da, njihov glavni cilj je nametnuti dominaciji u Hormuškom tjesnacu. Sada, da su mogli pokazati malo strpljenja, izdržali bi 60-dnevno razdoblje iz memoranduma o razumijevanju, prema kojem tjesnac mora biti otvoren bez naknada. I na 61. dan mogli su preuzeti kontrolu nad tjesnacem, ali nisu imali to strpljenje i morali su dokazati da ne samo da kontroliraju tjesnac, već i da mogu ciljati brodove po volji u bilo kojem trenutku. I to je potaknulo ovu američku odmazdu. Pa što sada pokušavaju postići? Sami su se stjerali u kut jer napadajući arapske zemlje u zaljevu pokušavaju izvršiti pritisak na te zemlje da one pritisnu Bijelu kuću da zaustavi napade. Također, njihov veliki plan je potaknuti te zemlje da uvjere Sjedinjene države da je vrijeme da napuste te zemlje, da njihova prisutnost samo ugrožava te zemlje. Ali na kraju žele pokazati da je Hormuški tjesnac njihov. Neće biti nikakvih alternativnih ruta pored Omana. Oni su gazde tjesnaca. Jesu li u tome uspješni? Mislim da činjenica da SAD umanjuje njihove sposobnosti u nametanju dominacije nad tjesnacem ometa taj cilj. Zato mislim da su na početku ovog procesa pogrešno procijenili. Dok da su strpljivo čekali i igrali diplomatsku igru, nešto što znaju prilično dobro, ishod je mogao biti drugačiji. I ne bi bili izloženi ne samo svakodnevnim napadima, već i napadima svaki sat od strane SAD-a koji neprestano smanjuju njihove sposobnosti da nametnu svoju dominaciju nad Hormuškim tjesnacem. U redu, hajdemo razgovarati o tome što je Iran radio. Iran je lansirao projektile i dronove prema američkim vojnim objektima i savezničkom zračnom prostoru diljem regije, uključujući napade u Bahreinu, Kuvajtu i Jordanu tijekom noći. Zaljevske države prestriću dolazeće projektile i nastavljaju braniti svoj teritorij. Ali do sada izbjegavaju izravno ući u rat s Iranom. Ariel, je li ovo još uvijek ograničena vojna kampanja ili svjedočimo prelijevanju sukoba koje postaje sve opasnije i zapravo poprima regionalne razmjere? Tako je. Mislim, ovo je regionalni rat, jer Iran napada zemlje u regiji. Međutim, za razliku od 40-dnevnog rata, oni se suzdržavaju od napada na ključnu infrastrukturu u tim zemljama, na civilne ciljeve. Oni se ograničavaju na američke vojne baze u tim zemljama, poput Kuvajta, zatim Bahreina i Jordana. To ne znači da ne nastavljaju ciljati civilne brodove na moru, ali što se tiče ključne infrastrukture, ne napadaju te zemlje na istoj razini kao što smo vidjeli tijekom 40-dnevnog rata. Dakle, to tim zemljama daje malo prostora za predah jer ne moraju biti pod istim pritiskom. Ali čak i kada je njihova ključna infrastruktura bila meta, nisu se upustili, barem ne javno, u sukob s Iranom. Bilo je mnogo izvještaja o tome da su Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati povremeno izvodili tajne napade protiv Irana, ali ništa otvoreno i u punom opsegu. I tako kada je prag niži nego u tom razdoblju, može se očekivati da će odgovor tih zemalja ostati isti. Ali mislim da ovo dodatno dokazuje tim zemljama da je Iran stalna prijetnja za njih, čak i ako ne napada njihovu infrastrukturu. Da Iran može u bilo kojem trenutku odlučiti napasti te zemlje.
I mislim da je ovo trenutak otrežnjenja za te zemlje. I to bi također moglo objasniti zašto je, na primjer, Saudijska Arabija odlučila upotrijebiti svoje snage za napad na Hute u Sani. Jer vide da je ovaj iranski režim ohrabren. I unatoč tome što nastavljaju, barem zbog izgleda, svoju politiku umirivanja Teherana, oni vide da je Iran ohrabren u ovoj novoj stvarnosti i da jača svoje proksi snage. I zato ga želi držati podalje duž svoje granice. Dakle, znate, kada je riječ o prisiljavanju ovih zemalja da se izravno uključe, do toga nije došlo ni kada je njihova kritična infrastruktura bila meta. Dakle, to se neće dogoditi ni sada. Ali što se tiče, suočavanja kojem svjedočimo trenutno u zaljevu, ovo se samo pojačava kao rezultat ove kontinuirane iranske agresije. I dakle, Valer, kamo vidiš da ovo vodi? Vidimo polaganu eskalaciju. Je li najvjerovatnije da ćemo vidjeti kako se pritisak nastavlja povećavati, pa onda povratak za pregovarački stol, ili će se pritisak nastaviti povećavati i onda doći do velikog izravnog sukoba? Pa sve zapravo ovisi o Trumpu i njegovoj odluci, jer trenutni iranski režim očito nije spreman dati nikakve ustupke, niti odustati od ičega što se tiče Hormuškog tjesnaca, što je nešto što Amerikanci ne mogu prihvatiti. Ne samo predsjednik Trump, mislim da je ovo američki interes. Slobodna trgovina i slobodna pomorska plovidba u svijetu, širom svijeta, nešto je na što američka administracija, ova prethodna i sljedeća, zapravo ne može dati nikakve ustupke. Dakle, Trump, kako bi vojno otvorio Hormuški tjesnac, trebao bi dodatno eskalirati, možda uključujući i kopnene trupe na nekim od otoka tamo, zauzimajući te otoke. Sam Trump je jučer u intervju za Fox News rekao to. Kada potisnemo Irance na obalu, na južnu obalu Irana, malo dalje, moći će također postaviti trupe na nekim od tih otoka koje Iranci trenutno koriste za napad na brodove. Kada Amerikanci budu imali te otoke, tada će Irancima biti mnogo teže napadati te brodove.